Hvala puno. Lijepi pozdrav svima. Napomenuo bih kako ovaj poprilično loš zakon i nepravedan zakon su na prvi način htjeli na neki način reći ne naši gradovi. Gradovi kojima je na čelu stranka Fokus. Gradovi poput Samobora, poput Svete Nedelje, poput Svetog Ivana Zeline, poput Dugog Sela, općine Križ, ali i općine Pirovac koja je na moru. Mi smo svi jasno proglasili sajmene dane i na jedan način rekli vladi kako je ovo jedan poprilično suludi zakon koji se tu spominje. Kao što ste mogli čuti u prethodnom izlaganju, ovo tu ne štiti radnika. Drugim riječima, radnik se može rotirati između poslovnica. Također, vi imate dućane i imate ograničeno broj radnih sati koji može raditi dućan, ali što je sa skladištima koja moraju raditi u tri smjene? Što je sa ljudima koji su u skladištima i koji se vežu za te trgovine? Znači, to su samo dva minusa koja su već sada očita, a ima ih još uistinu gomila. Stoga ova ustavna tužba, točnije ova potreba za ocjenom ustavnosti je zaista na mjestu, treba ljudima dati priliku da rade, a ako niste sigurni u ovo što ja govorim, pogledajte kako se recimo događa čak i u HDZ-ovim jedinicama lokalne samouprave, općinama i gradovima gdje su oni na vlasti, poput primjerice Marije Bistrice, gdje su također ljudi otvoreno rekli da im je nedjelja ili blagdani, da su im to jedini datumi kad se nešto mogu zaraditi i čak im se i to hoće zabraniti.